ozbiljno. Prije je bilo sve kao kako bi rekao, u igri. Ništa nije bilo ozbiljno, tek tako rad reda. Prije sebi nisam mogao dokazati da to treba, da to početi, pa onda kad sam shvatio, kad sam vidio da mogu nešto, onda sam počeo ozbiljno, onda sam se digao na 2 treninga, skinuo oko 20 kila i počeo, kao mu reći, ozbiljno boksati. U ringu nestaju svi osjećaji, tu prestaje sve ono što prije i ako bude treme ona prestane, ako bude nekih možda špekulacija prije meča u protivniku, to sve nestaje čim on uputi prvi udarac. Moje ime je Ivan Guzina, živim u Novom Travniku, rođen sam 4.6.1997. u Travniku, pohađam srednju školu Novi Travnik, prometni smjer. S boksom sam počeo kada je sam klub osnovan, to je bilo mi prije 9 godina, ali to su bile više one dječje igre po klubu, gdje sam bio često istjerivan od strane svog trenera ili oca, gdje sam bio jako nestašan. Nedugo nakon tog početka ja sam slomio ruku i naglo sam dobio kila. Nagurao sam na jednom 82-3 kile i uspješno sve uz trening sam skinuo se na 63 kila. Znači negdje moji početci boksa su, aktivnog boksa su počeli prije 2-3 godine. Ja sam Goran Guzina, trener boksačkog kluba Novi Travnik. Boksački klub je osnovan prije 9 godina. Od samog početka kluba pokazalo se da ovdje djeca imaju jako veliki talent i potencijal za boks, što smo ostvarili, što smo bili i klubski kadetski prvaci Bosne i Hercegovine i treći sa seniorima u Ligi BiH. Ovdje ima pehara, ovdje su novogradski dani, to je omladinski turnir, ekipna osvojena liga, najperspektivniji na kantonu kao ekipa. Učesnik sam kako omladinske lige Federacije Bosne i Hercegovine, gdje još nisam zabilježio nijedan poraz. Osvajač sam turnira u Novom Gradu, ovo je prvo mjesto na kadetskom prvenstvu ove godine, onda drugo mjesto prošle godine na omladinskom turniru u Novom Gradu gdje sam također boksao protiv juniora. Memorijal Adi Spahić u Mostaru, tu sam također osvojio prvo mjesto. Međunarodnoj reviji Banovički pobjednik 2012. Živinčka mladost i tu sam također osvajač. Meni osobno jedan od mojih najdražih mečeva bio je u 12. mjesecu prošle godine. Tad sam boksao protiv juniorskog prvaka Njemačke, gdje sam na sudijsko preglasavanje, to jest meč je završio neriješeno, ali kako u boksu mora biti pobjednik, po novim pravilima, sudijskim preglasavanjem izgubio sam 2:1.
Stvarno, mislim, publika je bila, tad sam imao možda i najviše publike, a bio sam negdje najdalje od kuće, nekih 26 sati putovanja. I to su mi najveći uspjesi. Ovdje nema sluha, kao mislim i u ovoj državi, za ovu vrstu borilačkog sporta koji je jednako olimpijski sport, koji je čak i bivšoj državi donio najviše olimpijskih medalja, a mogu reći Bosni i Hercegovini najviše medalja kao olimpijski sport. Kao za Bosnu i Hercegovinu prva medalja je osvojena u boksu kao priznatu državu na mediteranskim igrama u Montpellieru. Znači, to mogu reći da dosta klubova isto u BiH ima problema sa financijama, uglavnom to finansiraju roditelji, rodbine i tako dalje, odlaske na ta svjetska i evropska takmičenja. Sada 5.9. putujem u Kijev na svjetsko prvenstvo za kadete, gdje će se okupiti elita kadeta u svim kategorijama. Većinu novca izdvojila je moja porodica, negdje oko 4000 konvertibilnih maraka. A mogu se zahvaliti i kompaniji Vader koja mi je sponzorirala sportsku ishranu svaki mjesec tokom priprema, Amino Ba također koji su jednokratnu pomoć dali u obliku svoje robe, također sportska prehrana, općinskom vijeću Novi Travnik na čelu sa gospodinom Slavkom Marinom, tvrtki TD Izel, onda sportskom centru GMS i uglavnom mojim prijateljima i porodici, oni su uglavnom većinu novca skupili. Moj dan se svodi na to kada idem u školu, znači ujutro je ustajanje, u 7 sati najdalje, trčanje do 8, mislim da se krene do 8 sati iz kuće, ja sam kući negdje oko 9, za školu se spremim, u školi budem jer sam non stop sam druga smjena, u školi sam od 1 do 7, u 7 kad dođem spremam se na trening, dođemo ovdje, treniramo, ide do 9:15, ja sam mrtav u moru. Za mene nema nikakve šanse osim za odmor neki